Gospodine Vodiću, 10 godina proletilo, puno aktivnosti i druženja sa rudinama. Nije 10, nego 13. To je malo dovelo u neku nedoumicu ljude, jer 2010. je osnovano, 24. siječnja osnivačka skupština i po dokumentima, iako je već 2009. je negdje ideja rođena i krenulo se u to, i ja sam imao tu sreću i čast da budem nekako u tim korijenima kuda Rudine, Župevi doši, i da pomognem mojim dragim prijateljima, čuvaricama i čuvarima tradicije i tradicijske kulture. Pomagali smo se sve ove godine i posebno sam ponosan da lijepi dio monografije je pripao i meni. Ne znam koliko sam to zaslužio, ali eto, i ja sam 30 godina se posvetio tradicijskoj kulturi hrvatskog naroda, ne samo u Hrvatskoj, nego i svuda gdje su našli svoj drugi dom, gdje ljubomorno čuvaju i s ponosom uvijek pokazuju ono što su naslijedili od svojih starih. A pa evo, i na prvom čajeru sam bio, na prvoj gospojini, zaista je bilo predivno 2010. godine. Pazite, na onom prostoru se okupiti 15 pa i 18 tisuća duša da bi uživali u tradiciji i tradicijskoj kulturi, da bi štovali gospojinu koju Hrvati iznimno cijene i poštuju. Zaista je bilo časno tamo biti, raditi, pomagati, biti dio tog mozaika koji se slagao da bi kud Rudine izrastao u to što je danas. I zaista mi je posebno drago. Listajući ovu monografiju, imao sam prigode vidjeti gdje su sve bili, prisjetiti se, i svaka čast i Josipu koji je sve to fotografski dokumentirao, i kako je to dobro došlo sada za fotomonografiju. Ali ne samo to, nego i svi dokumenti su unutra, ne do Bog da negdje nestane statuta ili to, sve se to može naći u ovoj monografiji. I drago mi je da je jako puno sudionika svih ovih 10, odnosno 13 godina našlo svoju fotografiju na nekom od dijelova te monografije. Pa evo, na 307 stranica zaista puno toga lijepoga, pametnoga i poučnoga čovjek može vidjeti. I ja vam mogu preporučiti, ako volite tradiciju i tradicijsku kulturu, ako poštujete te ljude koji svu svoju ljubav, jako puno vremena i suza i znoja utroše da bi od zaborava sačuvali što su stari ostavili, onda kupite tu monografiju i vidjet ćete, nećete požaliti, dio povijesti i Livna i ovoga kraja i ovih ljudi je tamo zapisan. Okay, hvala lijepa.